Evo, zamolit ćemo vas na početku razgovora da nam se predstavite. Ja sam Kadić Majdin, rođen sam ovdje u Prijedoru, živim inače u Holandiji, a došao sam specijalno danas da obilježim sa svojim mještanima, Bišćancima i ovim ostalima, recimo iz Rizvanovića, Rakovčana, Hambarina, Zecova, Čarakova, ovaj dan. Veoma bitan i poseban dan za mene, kako za mene, tako mislim i za našu cijelu Bosnu i Hercegovinu. Je li to najbolja poruka? Evo, spreman sam doći iz Holandije da onako kako je i Bog dragi rekao, onako kako dozvoljavaju sva demokratska sredstva, procesi i tako dalje, obilježim dan koji je veoma važan za domovinu koja nije tjesna za bilo koga koje dobre volje i ko voli ovu državu. Upravo tako, šta da kažem, već duži niz godina živimo u inostranstvu i onda što više živimo tamo, onda osjećaš šta znači imati svoju domovinu. I svakom bi poručio, kogod ima imalo ljubavi, merhameta, ljubavi prema našoj Bosni i Hercegovini, da dojde, da je ne zaboravi, da je obilježavamo onako kako dolikuje nama svima, jer kao što ste rekli, stvarno ona je prostrana za sve nas, bez obzira koje vjere, nacije, sve je ovo prolazno, a Bosna je vječno za nas sviju. Jer ko nema domovinu, nema ni sebe, ni svog identiteta. Tako želim da poručim svima da se stvarno okupljamo ovim danima i da jednostavno emocije tu prorade i ne znam šta bih rekao, domovino, sretan ti dan nezavisnosti i svim Bosancima i Hercegovine. Gospodine Kadiću, hvala vam lijepo i želim vam svako dobro u životu. Hvala, prijatno.